Došli smo iskazati poštovanje velikom državniku, čovjeku koji je preuzeo odgovornost za Hrvatsku, za hrvatski narod u vrlo kompleksnim i međunarodnim okolnostima i okolnostima gdje se otvorio prozor mogućnosti da Hrvatska nakon dugih stoljeća stekne i svoju samostalnost, svoju neovisnost, svoje međunarodno priznanje. Uz veliku plebiscitarnu potporu hrvatskog naroda, uz hrabrost i odvažnost hrvatskih branitelja, bio je na čelu zemlje kada su se oslobodili okupirani teritoriji, bio je onaj koji je postavio temelje razvoja Hrvatske i demokracije i izgradnje institucija, pluralizma, socijalno-tržišnog gospodarstva, dao smjer prema Europi, prema Europskoj uniji, prema Sjevernoatlantskom savezu i danas, sada već više od 20 godina nakon njegove smrti, možemo realno ocijeniti njegov značaj u povijesti hrvatskog naroda i naravno u povijesti suvremene hrvatske države. Stoga smo danas ovdje i kao sljednici i njegove doktrine i njegove ideje o Hrvatskoj sa velikom obavezom da u ovo vrijeme kada mi uživamo povjerenje hrvatskih birača nastavimo raditi na dobrobit hrvatskog naroda i stoga mu još jednom zahvaljujemo na svemu što je učinio za Hrvatsku u presudnim trenucima hrvatskog naroda.